i Muzeja vučedolske kulture. Dobrodošli na prvu umjetničku izložbu u Muzeju vučedolske kulture. Danas je 21.3. dan kada je u vrijeme vučedolske kulture, a govorimo o vremenu između 3000. i 2500. godine prije Krista, dakle prije 5000 godina, Vučedolac shvatio da se mora ravnati prema horizontu. Da mora horizont uzeti kao reper koji mu je jedini bio na raspolaganju i da se mora okrenuti promatranju zvježđa. To zvježđe mu je omogućilo da zapravo vidi prirodu oko sebe i da ju može kontrolirati. Vučedolac je poznavao 6 zvježđa noćnog neba, u isto vrijeme u Mezopotamiji poznaju 4. Najvažnije od svih je zvježđe Orion. Orion se nalazi na nebu samo tijekom zime. On je zimska utjeha, zimsko sunce i upravo na ovaj dan, 21.3. kada to naravno preračunamo, on zalazi za horizont. Nema ga čitavoga proljeća, čitavoga ljeta i čitave jeseni. I zapravo na vučedolskoj keramici zauzima vrlo veliku ulogu. On je klepsidra, on je labris, on je adorant, on je 5 točaka, ako hoćemo, na vučedolskom prostoru između bikoniteta na vučedolskoj terini i ruba terine. Danas smo ugostili jednog vrlo zanimljivog umjetnika, našeg kolegu prijatelja Marka Šošića, koji je rođen u Vinkovcima 1975. godine, gdje je završio i gimnaziju Antuna Matija Rejkovića. Studirao je njemački i engleski jezik u Osijeku na Filozofskom fakultetu, a zatim diplomirao slikarstvo u Akademiji u Širokome Brijegu. 2001. godine u klasi profesora Igora Rončevića, Ante Kadića, a u klasi profesora Igora Rončevića 2015. godine stiče titulu doktora umjetnosti. Doktorirao je upravo na onome što ćete vi možda danas vidjeti i doživjeti. To je jedna interpretacija sna. Zapravo slikanje sna u vremenu događanja. Ova izložba je postavljena samo danas kao ambijentalna instalacija i upravo nosi naziv Orion Somniator, odnosno Orion Sanjač. To je izložba koja će biti doživljajna izložba. I evo, drago mi je da ste se okupili u ovako velikom broju, da ste pokazali ovako veliki interes za jednu posve novu prezentaciju, ali očekujem da je ovo tek prva u nizu izložba koje će Muzej vučedolske kulture priređivati kao izložbe u kojima će predstavljati i umjetničke interpretacije ove važne i značajne civilizacije koja je na ovom prostoru prije 5000 godina zapravo obilježila to vrijeme i koja se sa maloga područja na kojemu je nastala između Drave, Dunava i Save proširila na današnjih 13 europskih zemalja. Ja ću sada zamoliti Marka da nam kaže o čemu je riječ i kako je on doživio i interpretirao vučedolskog Oriona i jedan segment vučedolske kulture.